jednako vjeruju prodavačima rabljenih automobila i političarima i jedni i drugi puno obećaju sve dok ne uzmu vaš novac američka uzrečica bili kupili rabljeni automobil od ovog čovjeka znači da toj osobi ne možete vjerovati može li nova hrvatska digitalna platforma promijeniti ovu staru dogmu pogledajte u drugoj strani hatevea Američka uzrečica Would you buy a used car from this man bila je moto demokratske kampanje protiv republikanskog predsjednika Nixona davne 1960. godine. Od onda do danas. Prošlo je 60 godina, ali kupnja polovnih automobila i dalje se uglavnom zasniva na povjerenju i usmenoj preporuci. Nije li čudno da se ovaj arhaičan način prenošenja s koljena na koljeno tek nešto malo modificirao? imamo neke pomoćne digitalne alate djelomične provjere laže li nam prodavač ili ne i certifikate da neki od njih nisu već dugo nikog prevarili zašto svi kreću od poštenja prodavača a ne od potreba kupca i zašto nije došlo do konsolidacije u automobilskoj industriji govori direktor neostara novog hrvatskog startupa platforme koja želi radikalno promijeniti filozofiju trgovine gospodin dimitrije trbović Gospodine Trboviću, dobro došli. Bolje vas našli, vas i vaše gledatelje. A, krenimo od samog početka. Dakle, da objasnimo gledateljima, Neostar je zapravo spin-off zubav grupe. Vi imate 20 godina iskustva u prodaju automobila. Kako ste došli na ideju da postojeći kanali prode nisu dovoljno dobri? Dobro, pitanje i ovoga moram reći da ste uvodno i sami zapravo odgovorili na, ovoga, na to pitanje. Znači, nešto što 60 godina je kao nekakva, ne uzračica, nego kao praksa da ne vjerujete trgovcima automobila, zapravo i dan danas je aktualna i ne mijenja se. I to je na neki način i naša frustracija, jer ovoga, pokušavamo razumjeti zbog čega je to tako. I iz te naše frustracije, zapravo na neki način, je nastala ideja Neostara, ideja jedne radikalne transparentnosti iz okruženja automobila kao smo stavili automobili kao maketu u sredinu i gledali što je to iz okruženja automobila što možemo učiniti radikalno transparentnim. Znači, u svijetu automobila najveći problem su asimetrične informacije. Znači, vi nešto ne znate što ja znam. Ja, obično sam ja prodavač, a vi da. kupac. Ok. Znači, u tom kontekstu uh, ideja je bila kako izjednačiti informacije. To je ono što platonska ekonomija nevjerojatno dobro radi. Izjednačava informacije i čini socijalnu mrežu između vas i mene. Dobro, ali što je to onda neostar? Je li to nekakav marketplace, ajmo to tako reći, oglasnik za rabljene automobile, nešto poput njuškala ili probajte nam objasniti što kraće i sažetije, što je to zapravo neostar? Hmm. Sve to što ste rekli i naravno jedan, jedan ili deset koraka dalje od toga. Ideja e, neostara je bila kako e, u okruženju automobila pokušati prezentirati informacije svim sudionicima na jednak način. Onaj ko prodaje, onaj ko kupuje, onaj ko servisira i onaj ko treba servis na vozilima. I još desetak stvari dalje od toga. Najveći problem, i to smo i sa istraživanjem zapravo sami sebi potvrdili, je što onaj ko prodaje jednostavno nema povjerenja u transakciju novca, ne zna ko je taj ko će mu platiti taj vozilo, da će novci stići dalje. S druge strane, prezentacija onoga ko prodaje jednostavno nije na razini trenutno onoj koju bi recimo tehnologija omogućavala da se to napravi. Onaj ko kupuje, on ne zna ništa. Najčešće ne zna ništa. On vidi sliku, vidi da je taj tip tako automobila. Je. Je res, is, i... Klasični oglasni se spajaju dva broja telefona, jel tako, i oni tu staju. Mi smo zapravo vrlo brzo shvatili da nam tehnologija omogućuje da se pomaknemo više od jednog koraka dalje. Da prezentaciju vozila načina na koji se vozilo prodaje učinimo onako kako bi u 21. stoljeću zapravo bilo primjereno. A što je to konkretno? To konkretno znači da uh, u jednom zatvorenom sustavu uh, unosite informacije od automobila i ne možete unositi svoje informacije kako ih vi vidite, nego onako kako ovaj sustav vodi. S druge strane, znači sustav uh, uh, stav, stvara slike izdvaja vozilo iz okoline i puta neurenske mreže čini kako se je jedan blur automobila i čini hot automobila u pračke automatskom nastajanju ovoga i čini prezentaciju vozila potpuno drugačijima od onoga što trenutno, da tako kažem, oglasnici nude. Dobro, nade. ko to poslika? Taj dio zavisi ko radi, jel tako? Ako se radi našim ugovornim partnerima, onda su oni licencirani da to rade sami. Međutim, kada se radi o fizičkim osobama koje prodaje automobil, najčešće drugoj fizičkoj osobi, onda to radimo mi znači vi krenete unos automobila napravite četiri pet koraka i nakon toga vidite uh, našeg neo inspektora kao kod volta kad dolazi uh, dostava hrane kako dolazi do vas kako se zove ako ste potvrdili da želite ovoga, takvu vrstu pregleda automobila nakon toga mi pregledavamo automobil i mi slikamo automobil u jednom zatvorenom eko sustavu to je dakle. važna stvar. Važna stvar je da nema manipulacije sa podacima. To je, to je, možda i najvažnija stvar koju smo na neki način napravili, jedan zatvoren sustav. Pa dobro, kojoj... može vama prodavač prešutiti neku informaciju? Može, uh, može, ali to znači da supervizija koju radimo iza njega, kako se je ovoga isto ofelala i tako, onda u tom nizu kako se je, bi se puno stvari moglo dogoditi. Moguće kako Ako pitate me da li je moguća pogreška, moguće je. Ali pokušali smo je svesti na minimum jer tehnologija nam omogućuje da je svedemo na minimum. Dobro, osim tih slika i nekih podataka koje vaši inspektori provjeravaju na autu, što još ja tu imam? Mogu li doznat povijest automobila, odnosno koliko ima točno, ne znam, kilometara, da. u kojem je stanju motor i da. to? Mi unosimo servisnu povijest automobila koja je bazirana na kilometrima, je tako? Mhm. I bez, bez te servisne povijesti automobil ima drugačiju autentičnost. Ima automobila koji zaista nemaju servisnu povijest, ali to je visoko istaknuto gledajte mi u ovom trenutku sada imamo nekakvih od 20 automobila koje unosimo na dan našim javne u cijeloj hrvatskoj četiri automobila su odbijamo jer ljudi koji prodaju automobil ne žele prezentaciju podataka na razini kako i mi vidimo mi zaista dođemo, pošto je to potpuno besplatno, mi dođemo, mi, u, mi ukažemo da vozilo ili je sudjelo u sudaru ili ovoga podaci neki ne odgovaraju. Nije problem što je sudjelo u sudaru. Problem je ako taj podatak ne želite da se istakne na automobilu. Mi taj automobil odbijamo i nanosimo auto na platformu. Dobro, kome je zapravo namjenjen neostar? Je li to, dakle, između sebe da trguju Uh, dileri automobila jesu li krajnji kupci jesu li kupci prema dilerima uh, kome je ta platforma namijenjena svima koje ste naveli uh, naime ideja neostara je da se obrati svima koji imaju automobil dobro uh, mi kad smo razmišljali o neostaru razmišljali smo o neostaru kao, kao mjestu informacija znači da znate kada vam je vrijeme servisiranja automobila da ne morate nikoga pitati da znate koliko to košta a da ne morate poslati upit za ponudom na koji nikad nećete dobiti odgovor, da znate da je sada vrijeme za zamjenu nekih stvari koje vam nisu ni u dva života pale na pamet, tako da ih trebate ovoga servisirati. Jel ljudi... vi mislite da onda ti ljudi moraju servisirati kod vaše matične firme? Ne moraju. Znači mi pružamo informacije, mi smo mjesto informacija, ako smo dobri, vjerojatno će koristiti ovoga naš mehanizam, ako nisu dobri, će mjesto gdje žele ovoga servisirati. S druge strane, kad je prodaja automobila u pitanju ili uh, kupovina automobila u pitanju, tu pružamo informacije. Informacije o, o cijenama, o, o cijen, trendovima među modelima. Hoćete uh, povezati sve moguće zainteresirane prodavače i kupce. Jesam na pravo. Je. Tako je. Dakle, tako bez obzira, ali kako je. se to može uklopiti u nekakav sustav, budući da veliki dileri imaju drugi način trgovanja automobilima od, ne znam, osobe koja hoće kupiti svoj prvi, drugi, treći auto, obiteljski, što god. Da, zapravo zapanjujuće je isto. Zapanjujuće je slično, zapravo iskustvo. Da li, da li je s jedne strane pravna osoba koja kupuje auto, da li je fizička osoba koja kupuje auto, zapravo obrazac je vrlo sličan. I kad vrlo često povezujem sustave kao drugih platformskih ekonomija, kao što je Airbnb, kao što je Uber i tako dalje, oni zapravo nisu uh, ni u jednom trenutku obraćali se na način, različit način nekog ko uzima deset apartmana ili uzima jedan apartman. Dada. Nego su se obraćali supply i demand strani. Isto tako je Uber. Znači da li ćete uzeti deset vožnji ili ćete uzeti jednu vožnju. I dalje je vožnja. Tako da je vrlo slična stvar i u ovom priči oko trgovine automobila i servisiranju. Znači vi bih htjeli biti Airbnb. A, da, pojednostavljeno rečeno, često uzimam taj primjer sa jer je to što je najbolji da tako kažem primjer platonske ekonomije jer su ga razvili do krajnjih granica, deset godina su na tržištu, međutim oni dolaze iz jedne druge industrije i nema puno sličnosti između te dvije industrije, osim što se radi o platonskoj ekonomiji, postoji taj supply i demand strana. Uh, uh, zanimljivo je da ta industrija se puno brže i jednostavnije digitalno razvijala. U automobilskoj industriji je to problem. Dobro li postoje već sli ajmo reći slične, uspješne digitalne platforme. Uh, recimo Car Vertical, gdje možete provjeriti uh, dakle, povijest svog automobila, uh, štete prijavljene osiguranju koje obično prijavljuju sve skupa. Postoje veliki njemački autoins platforma a, zarabljene aute koje evo sad nakon nekoliko rundi financiranja uspjela dogurati do skoro 3 milijarde dolara vrijednosti šta njima fali ništa a, zapravo su izvrsni od oba dvije kompanije koje ste naveli su izvrsne jel tako a, naša filozofija je ponešto drugačija a, mi vjerujemo u retenciju i cjelinu dobro ali ove kompanije obraćaju se zapravo imaju isti target kao što bi htjeli imati i vi imaju, ali nemaju cijelinu, nemaju servis. Znači, kad govorimo o e, auto tako? Ako govorimo o car Verticalu, car vertical je izvrstan, ali zapravo je puno bolje u B2B-u. Oni bi zapravo nama mogli pružiti informacije na neki način, ovoga, kada bi imali za hrvatsko tržište automobila, o tome e, kako su automobili koji su došli najčešće izvana, servisirani i tako dalje. Oni to i rade. Znači, tako da, ovoga, oni su, su izvrsni za B2B biznis. Pa dobro, ali... i pojedinačne kupnje ljudi često uvoze auto iz Njemačke ili od negdje drugdje, onda provjeri na CarVerticalu tu nekakvu povijest, da li je bio slupan, je li bio oštećen, je li bilo nekakvih velikih kvarova. To za nekakve sitne novce zapravo dobijete cijelu povijest automobila. Dakle, to je onaj dio povjerenja koji vi hoćete ugrabiti. Da, ali sa jednim dodatkom. Mi dajemo jamstvo na naše informacije. To znači dajemo jamstvo na automobil. Hmm. Dobro. I sad pazite, jamstvo je do 15 godina starosti automobila ili do 250.000 km. Tu ulazimo u offline sferu iz jedne tehnološke kompanije koje pokušavamo biti tehnološka kompanija. Ulazimo čak i jedan dio biznisa koji je usko povezan sa servisiranjem i tako dalje. Tako ali... kako ste složili to servisiranje? Taj dio algoritma mi se čini zgodan. Dakle, mm -hmm. uh, svak može ponuditi servise. Evo, tako, kao, da. Super su znaju otprilike po knjižici vozila šta na autu treba na određenoj kilometraži da. mijenjati. I... Da, to je, bilo, to je bilo užasno uzbudljiv dio. To smo napravili na način da onaj ko ima servisni kapacitet uh, stavlja svoj servisni kapacitet na platformu na raspolaganje, znači servisert, i uh, kaže za koju cijenu želi raditi. Sve ostalo sustav sam radi ne mora ništa razmišljati uh, dalje, jer normative vuče tvorničke i tvorničkih sustava. Znači za to se sve radi prvizu, znači, platforma? To sve radi naša platforma. A vama uh, se moži... samo prijave servisi i kažu, Oni kažu koliko im je normalno znači, Ja sam taj i taj, radim to i to, želim raditi za tu i tu cijenu radnog sata, želim te i te brendove možda raditi, može neke brendove ne želi raditi jer te te radove Dobre? i nakon toga sustav radi sam. Nakon što dođe znači, neko ko želi servis, on kaže koji koju marku, model, motor vozi automobila, jel tako ovoga? I sustav sam povlači tvorničke normative i e, množi ih sa cijenom radnog sata i pita nacionalni katalog rezinih dijelova koja je cijena i izbraja kao jedan, kao jedan e, model. Praktički, ali isto je zatvoren sustav. Intervencija bilo od koga u taj model je praktički nemoguća. Znači, serviser piše cijenu radnog sata. Sve ostalo su tvornički, tvornički sustavi proizvođača ili naši modeli koji zapravo rade... I cijena dijelova. I cijena dijelova, baš tako. Ali pazite, govorimo o tome da u praktički tri, četiri klika mišom pretrčimo više od petsto tisuća zapisa i da se to odvije u sekundama, je tako, Dobra. ovoga vremena. i korisnik na kraju dobije što? Najpovoljniji ko... servis ili ko... što? Da, korisnik dobije kartu nekog područja gdje želi obaviti servisiranje i dobije pinove sa servisima i cijenama servisiranja. Ajde, to mi se čini zgodno. Međutim, nešto slično uh, su radili Shift Home američki. Oni isto imaju taj povezani dio. Uh, oni su isto tako dobili financijsku inekciju sad od nekakvih 300 milijuna dolara. Uvršteni su na NASDAQ. Dakle, i oni grabe u tom dijelu doživljavate li već da si oni riješili nešto što vi rješavate? Da, Shift je riješio dio za kupoprodaje automobila. Međutim, Shift radi, ima i stock management. To znači da on kreira stock od ovoga. Oni su ušli u jedan dio, oni su isto tehnološka platforma i mi. Međutim, oni, oni vozila imaju na svojim zalihama. Naš model nije takav. Mm -hmm. Tako da, ponešto smo različiti. Ovaj dio za servisiranje, zapravo i kupovinu i prodaju vozila, u ovom trenutku nitko nije napravio ali to Sve zajedno tako je da, ali to ne znači da neko ne radi na tome to ispravak <laughs> <laughs> dakle vi ste se koliko sam shvatio integrirali u ove industrijske apije odnosno djeluje koje proizvođači i prodavači moraju učiniti dostupnima tako. zapravo svima A, kako... ali, ali možda samo napomena jedna ne, ne samo ove koje sam koje sad ispričao vrlo brzo izlazimo i sa api prema bankama, sa kreditom i lizima pa, financiranje. Tako je za osiguranje vozila sa osiguranjem jer to zapravo je cijela ideja. Cijela ideja je sve ono što je okruženje automobila na neki način pokriti. Naš posao je na neki način uh, učiniti informacije dostupnim. Mi smo zapravo tehnološko-marketinška firma ako baš hoćete onaj karakter da probam biti plastičan u Ne Postoji puno svjetskih firmi koje pokušavaju nešto slično. Vi mm -hmm. želite integrirati cijelu platformu. Mm -hmm. Kako im neostar kojim uložimo samo koliko sam shvatio 35 milijuna kuna, može parirati. Ranije smo spomenuli, evo, recimo, Shift uloženo 300 milijuna dolara, Auto Einz skoro 3 milijarde dolara. Vi ulazite tu kao nekakav mali igrač iz neke Hrvatske i ovaj pilot projekt zapravo ste napravili za Hrvatsku. Mm -hmm. ove, ove, znači, znači, mi radimo sada u Hrvatskoj profu koncept. Ne? Uh, sa jednim velikim uh, fondom od jednog velikog proizvođača automobila smo razgovarali i oni su, bio sam zapravo iznenađen, uh, ja sam vrlo bojažljivo pitao da li je ok da proof of concept bude iz Hrvatske. Nama je Hrvatska matična zemlja i nekako bi htjeli da nešto iz Hrvatske izađe van, ovoga, i gospođa koja vodi fond je rekla, nam je potpuno sredno, jer korisničke navike YZ generacije su i u Hrvatskoj, i u Njemačkoj, i u Velikoj Britaniji iste. Tako ako donesete proof of concept koji je baziran na nekakvom broju stanovnika, broju vozača i tako dalje, mi ćemo ga tretirati kao da je iz bilo koje druge zemlje. Tako da naš posao je napraviti proof of concept da model funkcionira. Da imamo korisnike, da imamo raz korisnika, da korisnici reagiraju, da se događaju transakcije i onda dolazimo zapravo u tu drugu fazu. Ta druga faza koja nas, za koju smo najviše zainteresirani je to, je zapravo najuzbiljivija. Da li može koncept zaživiti u nekoj većoj zemlji? U nekoj drugom području? Dobro, na kog ciljate tu veću zemlju? Neciram na regiju to da odmah izostavim jer prvo Bosna, pitanje Srbija u hrvatskoj da prvo pitanje u hrvatskoj ovoga je kad idemo u regiju ovoga za nas je regija nizozemska ja se često šalim sa tom nizozemskom mi smo vam zapravo unutar kad smo, dok smo razvijali ovaj it i ovaj, tehnološki dio razvijali smo i poslovni dio ovoga. tako da imamo jedan veliki algoritam koji smo napravili gdje smo zapravo sve eu zemlje i savezne države u sadu stavili jedan model koji se bazira na podacima, broj registriranih vozila, korisničke navike, udio YZ generacije, znači koja nam je važna za naš projekt, online navike, prosječne cijene servisiranja, prosječne cijene vozila i to je jedan veliki tako, jedan veliki banč podataka smo, jel tako, napravili i napravili algoritam koji nam kaže koja je zemlja sljedeća iza Hrvatske, ali po matematičkoj formuli zapravo UK, kad je, kad je bio EU u pitanju, ali to je bilo u vremenu kada je još UK bio u EU, a sljedeća zemlja je bila nizozemska. Evropska unija je nama ciljeno područje, reći toga što je Evropska unija po starosti automobila, po voznom parku i tako dalje, nam je odgovarala kao model. Kako ih mislite privući, te da, e, nove investitore? Da, mi moramo napraviti, ovoga, ja, ja sad na neki način, evo na tjednoj razini imam odbijanje razgovora, jer jednostavno nismo spremni za razgovor. Ja nisam spreman za razgovor sa investitorima, a u ovom trenutku mi moramo moramo napraviti domaću zajednicu. što bi se reklo moramo napraviti proof of concept znači dokazati da model funkcionira napraviti product fit Znači, mi bez product fita nema smisla kako se razgovarati ovoga dalje. Na kraju krajeva imate, vi ste naveli, da tako kažem, trenutno uspješne inicijative u ovom biznisu. Oni su svi od reda start-upi. Količina novca koju su dobili ne garantira da su dokazali da poslovni model funkcionira. Potpuno neki investitor vjeruje da funkcionira, zato im je dao toliko novaca. Apsolutno. Oni vjeruju da podaci koji, koji na neki način oni prezentiraju vode u smjeru stabilnog poslovnog modela mi četiri godine razvijamo ovoga priču, s tim da se ovaj IT dio razvija zadnje dvije godine. Aha. A mi smo počeli 15.1.2021. godine raditi, znači prije nepuna dva mjeseca i u ovom trenutku imamo 3000 korisnika na mjesec, nam je rast, što je onako nekako ok. Nama mi to doživljavamo kao cool, ovoga rastemo, je li tako? Mm -hmm. A u sljedećoj prosovi transakcija, moramo transakcije dokazati da funkcioniraju i onda nakon toga, a, ja se znam šalit it, eat, sleep, repeat, je li tako, ovoga sve to i ponoviti. I onda na neki način možemo reći da imamo proof of concept. Dobro, znači, je li bez... zaključena koja je transakcija već putem da, da, znači u ovom trenutku imamo 138 transakcija ovoga, u mjeseci, pol dana kako su je zaključenih. Znači. A, jeste uspjeli uvezati servisere, nekakve dilere koji se inače bave da, ima šezdeset uh, velikih uh, dijelara uh, serisere još nismo serisere ćemo sad početi u, ovo, imamo samo jednu uh, matičnu kompaniju ali sad počinjemo i serisere dodavati u sustav tako da će biti karta puna jel tako da tako kažem uh, ali ono što je puno zanimljivija stvar uh, ju, uh, jučer smo imali prvu transakciju uh, fizička osoba u fizičkoj osobi da nije uh, uh, kupac vidio automobil i to mi je bilo. Dakle vidio je da li... samo fotografije tako je, da i vjerujem vam na riječ da i odvila se transakcija znači došli smo na teren jel tako znači sustav funkcionira tako da nakon što je vidio automobil ovoga, ovoga uplaćuje uplaćuje novac preko nas znači to je siguran transfer novca jel tako a mi novac ne prosljeđujemo prodavatelju dok ne potvrdi kupac da je vozilo u stanju kako je ovoga ga zamislio on je potvrdio da je vozilo u stanju kako ga je zamislio mi smo isti trend proslijedili novac prodavatelju tako da je zatvoren sustav bio bilo je užasno nekako uzbudljivo vidjeti da postoji korisnik koji... Koji je zaista spreman na tako, tako, na taj jedan radikalan potez, jer ne ostari Omni Channel. Znači, nama je svejedno da li je neko u salonu koji koristi naš software, da li je neko u potpunom online poslovanju, ali lijepo vidi da postoji taj flagship poslovanja, da, je, da bude zaista 100% online. Ne? Koliko vas dileri doživljavaju kao konkurenciju? Mi nismo konkurencija, zaista, ni, nemamo niti jedan element koji bi, mi smo, mi smo zapravo partneri sa dilerima i tu nema nikakvog eufemizma, to zaista je uh, tako, mi tako i nastupamo i m, m, zapravo kad bi kompromitirali tu stvar, zapravo na neki način bi urušili cijeli model. Znači, naj, najguru stvar koju bi mogli napraviti je da nas diler doživljava kao konkurenta, jer to je onda kraj modela. Kako bi odgovorili, recimo, na pitanje ili komentar s interneta, a glede vaše platforme? Pa kaže ovako. Za takav softverski projekt dovoljno je otprilike 10 do petnaest tisuća eura. Na što je otišlo ostalo, to ostaje nepoznanica. Servise imaju od prije, ljude isto tako. Sve sliči na oglasnik uz opciju tehničkog pregleda. I završava za iznos od 2,5% provizije mogu i sam platiti tehnički pregled u servisu. Ne sjećam se da je neka korporacija lansirala uspješan startup, nemaju taj mindset ekipe iz garaže, već po utrošenoj lovi se vidi. Hvala vam, tom, ovoga. To, je, to je super, drago mi je što ste potegli to pitanje, jer ovoga, mi kad smo uh, radili dizajn rješenja, radili smo ga uh, ono što se u dizajnu zove užasno flat, radi toga što smo htjeli uh, ne pružati puno informacija više od onog što trebate. I pa onda da. onaj da, ko kupuje on vidi zaista web shop, jer mislim kupuje automobila, tako ne trebam ga, ne trebam mu baš ispričati sve što se događa u pozadini Znate, mi imamo iza 48 rola. To je i informatički sustav koji je napravljen za salone automobila. To je kompleksan sustav slikanja automobila koji je godinu dana razvijan sa automatskim dodavanjem elemenata i hotspotova koji mjeri širinu, dužinu, visine automobila u budućnosti i dubinu kako je oštećenja na automobilima i tako dalje radi se o sustavu koji u sebi ima i nekoliko eksternih sustava znači customer care cloud marketing cloud koji komunicira s vama u realnom vremenu sa realnim potrebama i tako dalje tako da je jedan ogroman data governance ugađen u toj priči ali to se zajedno korisniku malo znači jel tako i ovoga... ali impresionira ako to ispričate. Da, ali ovoga, ne volimo se zapravo hvaliti sa onim što zapravo nije toliko važno. Korisniku je bitno da on informaciju dobije i da vidi kako je ta informacija nastala je možda manje bitna stvar. Znači ovo tržište koje se mi obraćamo, koje je tri do četiri puta veće od tržišta novih automobila je nekonsolidirano. 80% svih svih sudionika na tržištu kup, kupovine prodaje i servisiranja je do osam zaposlenika ako su firme ili su pojedinačne osobe. To je, to je fascinantno. Znači, potpuno nekonsolidirano. I ako pogledate ostale platomske ekonomije koje sam spomenuo, sve su od reda ušle na konsolidirana tržišta, koji su digitalno konsolidirali, ne na tradicionalni način. I to je zapravo ključ cijele priče. Ne kupujete taksi službe po svijetu, nego nudite nešto korisniku što će taksi službe shvatiti kao prednost. Sjetite se kad je Uber ulazio, koliko je bilo povika od tradicionalne taksi službe, šta se sad tu, tu događa. Ali korisnici su tu bitni. Korisnici su dobili informacije koje nikad nisu imali. Informaciju koliko košta vožnja od A do B. Ako se sjećate ovoga vremena kad smo ovoga bili studenti, ako smo slučajno ušli u taksi, jednu stvar koju smo molili Boga da što manje boli ta vožnja. Niko nije znao koliko će ta vožnja koštati. I sad pazite radikalnu promjenu. Naša djeca to ne doživljavaju, tako. Njima je normalno da se zna unaprijed koliko vožnja košta. Dakle, vi vjerujete u disrupciju i tom području, odnosno u tom segmentu automobilske industrije. Želimo vam puno uspjeha u radu i hvala vam na dolazku i u ovom razgovoru. Hvala vam. Statistike kažu da 78% ljudi kupnju automobila počinje online, gledajući ponude po internetu. A onda se dobar dio njih vrati staroj metodi raspitivanja kod osoba kojima vjeruju. Navike teško mijenjati sve dok ne osjetite ili izravnu financijsku korist ili sigurnost novog poslovnog modela. No vratimo se mi na početak priče. Bili kupili rabljeni automobil od gospodina Trbovića i Neostara. To je ključno. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i doviđenja.